Hrvatska je solidarna s Turskom u ovom razarajućem potresu. Upravo čini mi se da znamo kako je bilo u Hrvatskoj, ali ovdje doista su i ljudske žrtve, velike, ogromne. Već rano ujutro sam se čuo telefonski sa Mevlütom Çavuşoğlu-om, turskim ministrom vanjskih poslova, izrazio mu sućut i naravno i spremnost za pomoć, kao što je i Turska nakon potresa na Banovini odmah iskočila s pomoći, konkretno pomoći. Prema našim informacijama koje smo dobili od našeg veleposlanika u Ankari, u potresu su stradale dvije hrvatske državljanke, no one su izvan životne opasnosti. Negdje je oko 1000 smrtno stradalih i vi isto pratite, svi pratimo, i te više od 5000 ozlijeđenih. Gotovo je 3000 srušenih objekata. Jutros smo također kod premijera, kolega Božinović i ja, u vladi, znači dogovoreno je da će Hrvatska u znak solidarnosti poslati tim za spašavanje od 40 ljudi i plus 10 pasa upravo za potragu, 10 pasa tragača. Danas će se to objaviti u 18 sati, kolega Božinović, mislim da već na tome rade u Petrinji. Danas u 18 sati točno oni kreću. To je što se tiče potresa u Turskoj i hrvatskog doprinosa. Pratit ćemo razvoj situacije, nadam se da neće biti daljih žrtava.